Dakle, da ponovimo. A kako Pavle kaže u Filipljanima 3.1, meni to nije teško, a vama je na izgradnju. U prvom poglavlju Jakovljeve poslanice, ona je pisana za crkvu, znate. Ne piše on nevjernicima, nego crkvi. Jer recimo u Jakovljevoj 5. poglavlje 14. stih čitamo, ako je tko među vama bolestan, neka zove starješine crkve. Nevjernicima neće zvati starješine crkve, ako su bolesni, oni idu kod doktora. Tako da je to Isus Krist po Duhu Svetome upero Jakova starješine crkve za sve crkve. Tiče se tebe i mene. Hvala tebi Isuse, ovdje u bilo kojem drugom gradu. Pa vas molim da obratite pažnju na to da se obraća nama, svakome od nas ponaosob, i da mi moramo riječi Božjoj pristupiti sa dužnim poštovanjem u Duhu Svetosti, stat pred Gospodara neba i zemlje koji nam se milostivo obraća i svojih svetih usta daje nam živu vodu, da nam duše okrijepi i osnaži, da nas podupre na zemaljskoj stazi kad smo umorni i opterećeni, da ne pokleknemo, nego da stignemo do kraja našeg putovanja, do njegovog očinskog zagrljaja. Jako je važno sa kojim stavom mi dolazimo pred njega. Vi ne dolazite ovdje pred čovjeka jer ste na krivoj adresi. A ako dolazite pred Boga, vašeg i oca, e onda je bitno u kakvom stavu dolazite. Jer kaže Isus, a govori o svojim učenicima i apostolima u Mateju 10.40, Luki 10.16, tko vas sluša, mene sluša. Tko vas prima, mene prima. A tko vas prezire, mene prezire. Kad su u Kornelijevoj kući pogani stali pred Petra, kojeg je anđeo, hvala tebi Isuse, doveo u tu kuću, a on prihvatio poziv po Duhu Svetome, ljudi stoje oko Petra i kažu, evo nas, stojimo pred Bogom. Djela 10. poglavlje 30. i hvala tebi Isuse, 3. stih, da čujemo sve što ti je Gospodar zapovjedio da nam kažeš. I dok je Petar još govorio, sišao je Duh Sveti Božji na sve koji su slušali i krstili su se u Duhu Svetome, hvala tebi Isuse, i bili preblagoslovljeni. Po dijelima 10. poglavlje niže dolje, stihovi 44 do 46, baš kao i u početku na dan pedesetnice. Evo slučajno danas se slavi taj dan pedesetnice ili duhove. Pa vas evo molim ponovo da zatvorite oči i da stanete pred Oca, da otvorite srce u svoj poniznosti i da žudite riječ Božju, svjesni da ste za stolom Gospodnjim, da se poslužuje kruh i vino, kruh božanske ljubavi, vino evanđelja, i da o primanju tog vina ili ispijanju te riječi u vjeri, o životu po toj riječi, oslobađanju snage u dušu, ovisi, hvala tebi Isuse, naš zemaljski put ili hodočašće. Jer mi moramo biti pričešćeni, time osnaženi, okrijepljeni u sjedinjenju s njime, da primimo istinski život po Ivanu 6.53 i postignemo evo cilj naših života, a to je da mu se vratimo kao istinita djeca. Pa da ponovimo, u prvom poglavlju Jakovljeve poslanice od 21. do 25. stiha riječ Božja nas naučava zakonitosti svjesnog rada na vlastitoj duši. To bi bio promišljen rad na našoj duši je naš najvažniji zemaljski zadatak, o ispunjenju kojeg ovisi uspjeh našeg života ovdje na zemlji i kasnije stanje naše duše u vječnosti. I time mi tom zadatku, dakle spasenju naše duše od preostalih zloća i nečistoća, mi moramo pristupiti u svetoj ozbiljnosti, ili kako kaže u Filipljanima 2.12, hvala ti Isuse, sa strahom i trepetom.
U Jakovljevoj, dakle, čitam, evo ja citiram, dakle, govori tebi i meni i svima koji slušaju, svima nad kojima je zazvano to lijepo ime, ime Isus. Jer Isus govori, odložite svu preostalu zloću i nečistoću i u svoj krotkosti ili poniznosti primite usađenu riječ, time poznatu riječ, koja ima moć spasiti vaše duše. Od čega? Od preostalih zloća i nečistoća. Kako? Pa evo govori do kraja ovog paketa stihova. Pa onda kaže, i budite vršitelji, a ne samo slušatelji riječi, zavaravajući sami sebe. Jer čovjek koji sluša, a ne vrši riječ, nalik je čovjeku koji promotri svoje prirodno lice u ogledalo, pogleda se i ode i umah zaboravi kakva je vrsta čovjeka ili koliko loše izgleda, kaže jedan prijevod. Time nakon, hvala tebi Isuse, kako izgleda na svjetlu riječi koja mu je osvijetlila nutrinu i tamo prisutne zloće i nečistoće. Ali onaj koji kao marljivi vršitelj, ne kao ljeni slušatelj, evo ovo je za nas, pomno i pažljivo proučava božanski savršeni zakon, ja dodajem ljubavi, koji donosi slobodu, e on će, ne drugi, ne ljeni, hvala ti, zaboravni slušatelji, nego samo marljivi vršitelji koji pomno proučavaju riječ Božju da bi spoznali sebe, da bi stali da sagledaju sebe, e on će biti blagoslovljen u svemu što poduzme. A što je poduzeo? Pa rad na vlastitoj duši. E sad, očito je po stanju među ljudima, a pri tome mislim na crkve, očito je po duhovnom nazadovanju ili propadanju, po porastu nemoralnosti, po materijalizmu, a mislim na crkve, na vjernike, na njihov način života, očito je da ljudi ne žive svoje živote savjesno ili u ovoj svjesnosti, da ih riječ Božja ne vodi kroz život, da im svjetlo riječi ne pokazuje stazu i upravlja stopalima svjetiljka božanske riječi, po psalmu 119.105. Jer vidi se svugdje propadanje, nazadovanje, neuspjeh, poraz, mlačnost, hvala tebi Isuse. A to ne bi bilo tako da ljudi žive u božanskom redu, da žive posvećenje, da se čiste od spomenutih zloća i nečistoća i da iz dana u dan rastu rastom Božjim ili rastom u božanskom redu ljubavi, iz ljubavi, po ljubavi, u ljubav, po Kološanima 2.19, jer bi onda Duh Sveti Božji prebivao u njima u sve većoj sili i snazi i oni bi bili svjetlo ovog svijeta i moćni udovi Kristovog tijela. Volimo te Isuse, po Mateju 5.14-16 i Efežanima 5.30. Očito je dakle da ljudi u crkvama ili ovo nisu pročitali ili im nije bilo ispravno objašnjeno, ili kad im je bilo objašnjeno da ne mare, da jednostavno zaboravljaju, ali naš Otac i njih ljubi i susreće ih na stazi života kao izgubljene ovce, traži ih da bi ih spasio i ovim mamećim glasom dobrog pastira ovdje na svjetlu čiste istine poziva sve one koji su zalutali, time zabludjeli sa puta istine, sa puta božanske ljubavi, poziva ih na istinsko obraćenje, nazad u život. I hvala tebi Isuse, poziva ih prije nego što dođe kraj. A kraj je blizu. Ali nažalost, evo većina ne slušaju, ne mare i dalje. I pitanje se postavlja, evo zadnje vrijeme su mi ga nekoliko puta ljudi postavili, dobro što onda?
Što nam je onda začinit? Kad ljudi unatoč tome što slušaju, unatoč tome što su izloženi ovakvom svjetlu, i dalje ne mare, i dalje nisu stavili rad na vlastitoj duši na prvo mjesto kako i valja, po Mateju 6.33. O, volimo te Isuse. Pa evo, Otac nam sam pomaže, jer u svojim objavama On nam ukazuje što On želi da se učini. Pa danas krećemo s te strane, jer u knjižici rad na vlastitoj duši na kraju imamo dva poglavlja koja se odnose na istu temu ili nastojanje, a to su hitne opomene našeg Oca da se ljudi posvete radu na vlastitoj duši nepodijeljenom pažnjom, jer ne znaju da li će doživjeti sutrašnji dan. Nitko od nas ne zna kad mu je kraj i kad mora u vječnost da bi polagao račune za svoj život na zemlji. I te smo opomene dali na seminar u Beogradu koji je prethodio. Dakle, dvije objave iz tog prvog pogleda, gdje ih ima pet, smo u Beogradu obradili. Ostale su još tri i mi ćemo ih ovdje spomenuti. Druga opomena, nakon što ljudima Otac govori ne znate da li ćete doživjeti sutrašnji dan, ostavljate ovo tijelo i ovaj svijet i ostaje samo vaša duša, razmišljajte o duši u kakvom stanju ulazite u vječnost. Druga opomena je ona koju danas izdvajamo. Kraj je blizu. Kraj je blizu, i to svih stvari. 1 Petrova 4.7 Dolazi kraj ovog bezbožnog svijeta, uništenje svega materijalnog. Probudite se, radite na duši i skupljajte duhovno blago. Pa evo, danas poslušni očevoj uputi, podižemo glas za one koji ne slušaju, koji ne žele čut, koji ne mare, kojima ove riječi dotiču gluhe uši, i oni izlaze odavde i nastavljaju svoj život kako su vodili prije, nepromišljeno, zaslijepljeni hodaju širokom stazom koja vodi u propast, po Mateju 7.13. Otac govori, dakle, na pitanje što učinit kad ljudi ne žele slušat, opominje. Hvala tebi Isuse. A ja ću tijekom objave ukazati što On dodatno čini, a već smo i rekli, a to su udarci sudbine koji gađaju ljudsku oholost da je obore, jer gubici u životu i neuspjesi, tragedije i bolesti unize čovjeka, nažalost za njega na bolni način, i onda on čuje, i onda mu se može dostaviti bolje riječ života, jer onda se počne pita zašto mu se to događa. Bolji se pitaju što sam ja skrivio, i voljni su se promijeniti. Hvala tebi Isuse. Dakle, Otac ne odustaje od ni jednog čovjeka ili ni jedne duše, njemu je stalo do svake ovce, po Mateju 18.14. I evo, Otac nam govori, objava 5550, knjižica broj 82, koja je u pripremi, uskoro izlazi. Objava naziva ozbiljna opomena na rad na duši. Dakle, na pitanje što nam je začinit kad vidiš da ljudi ne mare, kad im ovako blistavo svjetlo dolazi, kad vidiš da rađe ljube svoja zla djela i da ostaju tami, ne žele se promijeniti, ne žele čut ove očeve riječi milosti, po Ivanu 3 stihovi 19-21, e onda podigni glas, dozvoli Otcu da kroz tebe progovori, opomeni, reci što dolazi i što čeka duše ako se ne obrate istinski na stazu života prije nego dođe kraj. Otac, vi morate bez okljevanja, to znači bez gubitka vremena, ljudi ga puno gube, poduzeti rad na vašoj duši, budući vam ne preostaje više mnogo vremena.
Ako vam ja uvijek iznova, Otac, dovikujem ove riječi koje ne preostaje nam puno vremena i bez okljevanja trebamo raditi na našoj duši, jer jedino naša duša, unutarnji čovjek, stvarno ja, ide nakon smrti u vječnost i uživa kvalitetu života, bilo agoniju, bilo blaženstvo, zavisno o tome kako je živjela unutar ili van božanskog reda ljubavi. Hvala tebi Isuse. Dakle, ako vam ja uvijek i iznova dovikujem ove riječi, e onda u tome vidite hitnost. Pa zna on zašto nam govori uvijek i iznova ove riječi? Zbog trenutka u vremenu u kojem se nalazimo. Ponavljam, vrijeme se neće ispuniti, vrijeme se ispunila. Mi smo u sudačkim produžecima, ovo je 12 i ovdje je kraj 12.5, a mi smo na 12.3. Sudački produžeci. Nije 12.5 do 12 pa će se vrijeme ispuniti. Vrijeme se ispunilo i sad je 12.3, a na 12.5 je kraj. Zbog hitnosti trenutka u kojem se nalazimo i ozbiljnosti stanja duša, Otac nam uvijek iznova dovikuje ove riječi i onda mi u tome trebamo vidjeti hitnost. Vidite moju ljubav za vas, slušaj, i vidite opasnost u kojoj se vi nalazite. Dakle, ponavljam na pitanje što sa ljudima koji ne mare, vjernicima koji sebe nazivaju vjernicima, hvala tebi Isuse, ali ne žive kao istinski vjernici jer žive za svijet. Njih u Jakovljevoj naziva mrzitelji Boga i preljubnici. Njih u Jakovljevoj 4.4 naziva preljubnicima. Jakov piše crkve: preljubnici, mrzitelji Boga jer ljube svijet. Što napraviti? Pa ono što Otac radi, upozori ga, opomeni ga, proglasi mu što dolazi i što ga čeka. Čini što Otac čini, zato ti daje objave. Hvala ti Isuse. Ja vam ne mogu dat očigledne znakove, dakle vremena u kojem živimo i što nas čeka, znakove u koje bi vi morali povjerovat, jer vam to ne bi donijelo nikakvu korist, nego bi bilo jedino slijeđenje moje volje u prisili iz straha pred onim u što vi sad vjerujete. Dakle, kad bi on nama jasno i nepobitno objavio, dajući nam znakove, kad bi nam jasno ukazao na ono što dolazi, mi bi se iz straha promijenili, ali to ne bi bila promjena u slobodnoj volji i mi od nje ne bi imali koriste. I zato on nama ne može tako izrazito objaviti svoju volju, ni izrazito objaviti trenutak u kojem živimo, ni izrazito objaviti da... Hvala tebi Isuse da će ljudi koji ostanu priljubljeni u svijet propasti, što to znači za njihove duše. Jer vi bi onda jedino slijedili moju volju u prisili i straha pred onim u što vi sad vjerujete, a što vjeruju? Da dolazi kraj i sa njime propast. Dakle, što sa onima koji ne žele čuti? Koji se ne mijenjaju očito. A prema onome što smo objasnili, evo u prva četiri dana kroz uvodne riječi, to znači da sebe ne spoznaju. To znači, ako se ne spoznaju, da su puni oholosti, da su obmanuti, to znači da će propast. Što s njima? Kako njima pokazati ljubav? Što se naše strane tiče, jer govorim, Otac ih susreće kroz udarce sudbine. Zato toliko tragedija, patnje, muke, bolesti, nevolje, gubitak ove posljednje dane. To je sve očeva milost prema tim ljudima, prema njihovim dušama. Na van oni svi izgledaju više manje prpošno. Naučili su se odijenut, namirisat, nakitit i moralno i civilno ponašat, ali gledajte u duši, u duše. Ako nema svjedočanstva Isusovog na usnama, onda je grob u duši. Jeste razumjeli ovo?
Jer kad je Isus u srcu, onda je svjedočanstvo na usnama, onda je čovjek istinski spašen. Po Rimljanima 10 stihove 8 do 10, evo blizu ti je riječ u srcu tvome, na ustima tvojim, to je riječ vjere koju propovijedam. Jer ako ustima ispovijedaš ili javno priznaješ da Isus Krist tvoj gospodar, javno ispovijedaš, javno, jer ako javno ispovijedaš, javno ispovijedaš da Isus Krist tvoj gospodar i u srcu vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, e onda ćeš biti spašen, izbavljen, iscijeljen i sačuvan od zlog, jer to je značenje riječi sozo na tom mjestu. Hvala tebi Isuse i nastavlja, jer srce vjerovat opravdava, a kroz ispovjed usta se čovjek sozo. Pa promatrajte ljude, njihove živote, da li naliče na Kristov način života, jer to je jedini način života koji vodi k Ocu. Ne dajte se zavarat lijepim riječima i gestama. Hvala te Isuse, naočitim izgledom gledajte u život tog čovjeka. Ima razlog tome zašto su ljudi takvi. Mislim, ako nema na njegovim granama plodova života, u njemu vlada smrt. Ako nema na usnama svjedočanstvo Isusu, Otac nije u njemu djelatan. Po Ivanu 15 stihovi, hvala ti se, 26 i 27. Jer duh istine koji svjedoči za Isusa dolazi od Oca, ili očeve ljubavi koja gori u srcu. Dakle, pitanje koje se postavljalo u zadnje vrijeme, što napraviti? Pa opominje. Podigni glas. Posudi Otcu svoja usta, to znači tijelo Kristova, da se On služi tvojim tijelom da dostavi poruku. Jer duše su na putu propasti ako ne rade na, ako ljudi ne rade na sebi, ostanu u zločine čistoći i žive u samoljublju, oholosti za svijet i za tjelesne požude, pa to je propast. Ako ne žive evanđelje, drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4, a oni kojima je naše evanđelje zastrto, oni su koji propade u zastrto, znači kad ne vidiš, su oni koji su na putu propasti, kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. O tome evanđelje, o žrtvi koja nam daje milost da ga možemo slijediti sve do kraja očinske kuće. Dakle, ja vas želim spasiti, odnosno sačuvat vas od ove propasti. Iz toga ne mogu dirat vašu slobodnu volju. Zato ne daje izrazite znakove i ne objavljuje se ljudima tako da moraju vjerovat. I onda ljudi misle da kraj nije blizu i hvala tebe Isuse da mogu živjeti kako žive i da će to proći nekažnjeno, no neće. Pazi, ja vas mogu jedino poticat i stavljat vam pred oči ono što neopozivo dolazi. E, On hoće da mi razmišljamo o tome. Kako znaš da ćeš doživjeti sutrašnji dan? Kako znaš? Pa šanse su 50-50. A to ti pokazuje situacija u svijetu. Pa ljudi umiru svaki dan. Iznenada. Bilo recimo od moždanog srčanog udara, bilo u prometu. Kako znaš da nije tvoj dan? I što ćeš sa svojom dušom? Jesi li pripremio dušu da može stajat mirno pred prijestoljem slave, gdje po drugim Korinčanima 5.10 mora i hoće odgovarat za ono što je učinila u tijelu, bilo dobro ili zlo? Pazi, objava ozbiljna opomena na rad na duši. Otac želi ozbiljno opomenut, jer dolazi kraj i propast bezbožnih ljudi, a to znači većina svijeta. To znači veliki broj vjernika. Veliki, druga Solunjanima, drugo pogled, treći stih, veliki otpad od vjere dolazi. Jel vi znate da nevjernici ne mogu otpast od vjere, jer vjere nemaju? Jeste ikad razmišljali o tome? A dolazi veliki otpad. Pa ja mislim da je veliki otpad, po mojoj procjeni, 80-90%, inače bi bio srednji otpad. 40 do, hvala ti se, 60% bi bio srednji otpad, ali veliki, po meni 70-90%.
To su svi ovi mlačni, tradicionalni, formalni vjernice. Nisam nikoga ubio, ali sebe ne spoznajem tko sam i koliko je u meni još samoljublja, oholoste, nečistoće koja spriječava, hvala te Isuse, život Božji da prebiva u mene. Evo Otac govori, zato vam ja stalno ovo i naglašavam, jer ja vidim da ljudi vrlo, vrlo lako i vrlo često misle da im čovjek govori, pa kao znači, mislim, zamisli kako on sad meni to govori. Mislim, sad on mene uznemiruje. Jesu, danas ima dobar dan, dobro sam ručak, hvala tebi Isuse. Pohvalili su me na poslu. I sad ja moram slušat ozbiljne opomene. Kraj dolazi. Pa Otac ti govori. Ja vas mogu jedino poticat i stavljat vam pred oči ono što neopozivo dolazi. To znači sigurno. No vi ste, ako ste u zrelom stanju, toga ne trebate bojati. Zrelo ili savršeno stanje. 1 Ivanova 4.17. Ovo je naše pouzdanje u sudnji dan, jer smo na ovom svijetu kao i On. Ako smo na ovom svijetu kao i On, u ljubavi Božjoj iz 16. stiha, onda imamo pouzdanje u sudnji dan i nemamo straha, jer smo na ovom svijetu poput Njega. Jesmo li na ovom svijetu poput Njega? Jer ako nismo, onda mi trebamo sebe ozbiljno zapitati što u sudnji dan. Pa onda evo zabilježite 1 Ivanovu 4.17, vi koji bilježite za daljnje promatranje, što nam to Otac govori kroz apostola Ivana. No vi se, ako ste u zrelom stanju, toga ne trebate bojat. Vi ljudi na ovoj zemlji, evo ga, vi ljudi, što ja volim kad on kaže vi ljudi. Ja znam točno tko govori, kome govori i zašto govori. Vi ljudi na ovoj zemlji. Ja mislim da se to tiče svih nas ljudova. Je li ima ovdje netko tko nije ljudov? Evo, svi su ljudove, onda se tiče i tebe. Vi ljudi na ovoj zemlji, sjetite se odgovornosti koju vi snosite za vaše duše. Jer ja odgovaram za ono što sam ja učinio. Mene će sudit po mojim dijelima. Otkrovenje 20, stihovi 12 i 13. Mene po mojim dijelima. Mene po mojim dijelima. Evo me dolazima, sa mnom moja plaća da dam svakome po dijelima. Otkrovenje 22, 12, nije li tako? Hvala tebi Isus. Ispričavam se, 21. 21. Zamisle. Odgovornost za moju dušu ja moram preuzest. Odgovornost za moju dušu ja moram preuzest. Jer nitko namjesto nitko namjesto mene neće odgovarati. Ovo nije zastrašujuće, ovo je opominjuće. U očinskoj providnosti, a to znači s pogledom na budućnost, da spriječi zlo u koje ljudi idu nepromišljeno, širokom stazom, jer ne žive na svjetlu božanske ljubavi. Kaže Isus, mnogi idu tom stazom, mnogi idu tom stazom, mnogi idu tom stazom, širokom stazom koja vodi u propast, jel tako kaže? To znači veći broj ljudi. Dobro? Vi ljudi, ovo mi je važna misao, na ovoj zemlji sjetite se odgovornosti koju vi snosite za vaše duše, za vječno u vama. Jer jednom ćete vi gorko zažalit ako ne saslušate mene i moje riječi, jer vi onda nećete moći nadoknadit, kad umrete, ja dodajem, ono što vi sad još možete učiniti. Što? Pa radi svjesno na duši u strahu i trepetu, Filipljanima 2.12, i provez dane našeg hodočašća, ako vjerujemo onoga koji sudi pravedno po dijelima, u strahu, ne mislim u svjetovnom strahu, nego u svetoj ozbiljnosti. U svjesnosti volimo te Isuse, da dolazi dan kad ćemo morat polagati račune za ono što smo učinili u svijetu i da baštinimo točno tu kvalitetu života. I mi se možemo već sad procijeniti na svijetu riječi kakve živote živimo. Pitanje dakle koje se postavlja, što učiniti kad ljudi ne žele slušati, opomenuti ih.
podignut glas, objasni što dolazi. Mi to na svjetlo čiste istine znamo, pa kad se događaj počnu razvijati im slijedom, sjetit će se tvojih riječi i onda će očekivati ono što dolazi. Vi morate mnogo propatit ako vam nedostaje duhovno bogatstvo, ako vi stignete goli i siromašni u ono strano. Zamisli mi goli i siromašni, a nismo to spoznali i živimo oholi, samo dopadne tašte i ne spoznajemo sebe i ne mijenjamo se, a jesmo duhovno siromašni. I onda pristignemo tako duhovno siromašni i goli u ono strano i za sebe pripremili tešku sudbinu. Vi morate mnogo propatit ako vam nedostaje duhovno bogatstvo, ako vi stignete goli i siromašni u ono strano, pa i ako je vaše vrijeme tako kratko odmjereno na ovoj zemlji, ako vi budete opozvani prije kraja, svaki, pa i ako je vaše vrijeme tako kratko odmjereno na ovoj zemlji, ako vi budete opozvani prije kraja, o tome su prve dvije objave govore, znači prerana smrt ili ako umreš još dok nije došao kraj, svaki bi dan vama mogao donijeti blaga ako vi njih samo želite ispravno iskoristiti. Hvala tebi Isuse. Svaki dan iskoristiti dane da skupljamo duhovno blago, što je ujedno i naš zadatak, po Mateju 6 stihovi 19 do 21 i Luki 12 stihovi 33-34, a to je da budemo milostivi, milosrdni, da prodamo od imovine, da bi podijelili siromašnima i na taj način skupili blago neprolazno, kupili sebi vreće nepoderive koje moljac i rđa ne nagrizaju, jer gdje vam je srce, tu će vam, gdje vam je blago, tu će vam biti srce. Hvala tebi Isuse. I volimo te Isuse. Pazi, evo ga, Otac, poduzmite rad na svojoj duši. Dakle, sve nam je ovo Otac govorio, da ne budemo nemarni, mlačni, da ne živimo nepromišljeno, da uzmemo ozbiljno ono što je najozbiljnije, a to je rad na vlastitoj duši. Poduzmite rad na svojoj duši. Na pitanje što reći takvom čovjeku, pa pročitaj mu objavu ako ne znaš reći. Točno to. Jer Otac će djelovat kroz tebe ako govoriš njegovu riječ. Dotaknut će svako srce koje ga je spremno čut. Poduzmite rad na svojoj duši. Stupite u iskrenu i duboku povezanost sa mnom. Zatražite moju milost. Molite mene za snagu da možete izvršiti ono što sam vam ja postavio kao zemaljski zadatak. Što? Predajte sebe meni, odnosno potpuno podložite vašu volju mojoj. Želite da vi hodate ispravni pred mojim očima. Od sad živite život sa mnom, to znači u ljubavi, u božanskom redu, jer Bog je ljubav i sam oni koji žive u njegovoj ljubavi žive u njemu i on kroz tu ljubav živi u njima i to je istinski život po 1. Ivanovoj 4.16, a mi tu ljubav upoznajemo ovdje kroz objave čiste istine koje bacaju blistavo svjetlo na upute iz Svetog pisma koje također govore o istoj ljubavi, ali ljudi to obično ne razumiju. Dakle, slušaj što govori. Predajte sebe meni, odnosno potpuno podložite vašu volju mojoj. Želite da vi hodate ispravni pred mojim očima. Od sad živite život sa mnom, tako da me više ne ispuštate iz vaših misli, tako da me stalno zamišljate uz vas i moja ljubav će vas obuzeti. I također vam pomoć tamo gdje ste vi sami preslabi. A mi smo uglavnom preslabe. Jer život bez njega, vlastitim snagama, na nas stavlja prevelik teret. Želite jedino da vas
da se ja osobno pobrinem za vas. Želite da vi ispunite vaš zemaljski zadatak i ja ću vas usmjeravati, vodit. Ja vas više neću pustiti same i vaša volja će biti sve snažnija da bi ušla u moju. E onda je za vas prošla svaka opasnost. Onda se vi ne trebate bojati kraja niti preuranjene smrti. Jer prve opomene se tiču preuranjene smrti, a druge opomene se tiču skoro kraja. A onda je vaša duša spašena i ona ide u susret novom životu u duhovnom kraljevstvu. Amen na uvodnu riječ. Pa da vas podsjetim, za one koji ne žele slušati, koji su zaboravni slušati, koji se iako čuju, a ne mare, vrate u svoje svakodnevne živote i žive za sebe, za svijet, za užitke, hvala te Isuse, koji su na putu propasti, njih Otac opominje i to je nama za činiti. Njih Otac opominje i to je nama za činiti. A On pomaže u tom procesu, jer mnoge muke i nevolje i patnje i gubici i razočaranja, bolesti služe da oholog, samodopadnog, taštog čovjeka koji ne želi čut nikakve opomene i poduke, jer misli da je najbolji, najizvrsniji, da mu ne treba nikakvog usavršavanja, da ga stave u poziciju da čuje riječ o kojoj ovisi spas njegove duše. Evo Isuse, tebe na slavu. Hvala tebi Isuse. Evo na ovoj riječi opomene, neka odjekne ona silno u srcima svi ovdje i oni koji će tek slušat. Ja te molim Isuse da ti pojačaš pomazanje, da riječ bude silna, oštra, poput dvosjeklog mača, da prodire duboko i dijeli dušu od duha, kičmu od moždine, da razotkriva po Hebrejima 4.12 misli i nakane svih naših srdaca, da se doista preispitamo pred tobom na ovom svjetlu, da li se možemo opravdati pred sudištem i ostati stajat kad ti budeš preispitivao naša srca i naše bubrege. Isuse, ja te molim da spustiš među nas, evo, anđele nebeske, da siđu moćni nebeski pomagači, da surađuju, evo, sa mnom u molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni na sve koji su voljni i otvore vrata svog srca kad prepoznaju ove riječi, tvoj glas, da bi ušao, da bi se sjedinio s njima i dao im istinski život po Otkrovenju 3.20. Isuse, u tvom imenu ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one sile tame, upravljače mraka na ovom svijetu, koji vežu ljude u njihovoj volji i razumijevanju po Efežanima 6.12. Ja im slama moć u ime Isusovo, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da svi oni koji ovu riječ primaju srce po vjeri kao riječ Božju, a ne riječ ljudsku, po prvim Solunjanima 2.13 budu blagoslovljeni što ih hoće na licu mjesta. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast, jer ti si jedini zaslužan. Amen. Dobro, evo nastavljamo. Otkriva nam Otac naš nebeski po milosti svojoj ovdje na svjetlu čiste istine u svojoj jasnoći, kako je najavio, ne više u slikama i zagonetkama po Ivanu 16.25, svoju ljubav, time božansku prirodu, otkriva nam karakteristike te ljubavi, da nam pomogne u onome što je najvažnije, a to je promjena u našoj duši, nazad u izvorno savršenstvo ljubavi, tako što odlažemo sve sotonske karakteristike koje su protivne božanskoj ljubavi i prisvaja ove božanske vrline ili božanske karakteristike koje nas čine božanskim bićima ili božanskom djecom. I točno kako je bio riječ na seminaru u Beogradu, jer o tome se radi, to je svlačenje starog, a oblačenje novog čovjeka. Po Efežanima 4 stihovi 22 do 24, hvala tebi Isuse, i Kolosanima 3 stihovi 12 do 14. Evo, duh me podsjeća, ranije rečeno, Otkrovenje 22 12.
Volimo te Isuse, jer kaže, evo me i dolazi sa mnom moja plaća, da dam svakome po njegovim djelima. Dakle, radi se o svlačenju našeg starog čovjeka, naše pale prirode, i pri tome u procesu oblačenja novog čovjeka, stvorenog po Božju u pravednosti i svetosti istine. Ali to je proces kojeg mi moramo napraviti, i on nam točno govori kako se to radi i što mi moramo obući da bi bili istinita božanska djeca. I jedna od božanskih karakteristika koju moramo naučiti, a koja je toliko teška palom biću, je oprost. Jer pismo kaže, Efežanima 4.32, Kološanima 3.13, i oprostite jedni drugima ako tko ima kakve pritužbe. I kao što je Isus Krist vama oprostio, ili kao što je Bog Otac vama oprostio u Kristu Isusu. I onda opet isto, najprije moramo razumjeti božanski oprost da bi spoznali kakvi moramo biti. I onda na tom svjetlu ili u tom ogledalu ogledat sebe da spoznamo kakvi jesmo i koliko smo daleko od toga. I onda uloži sav napor da ovo što u nama nije božansko skinemo, i onda ono što je božansko obučemo. I to je naš sveti zadatak. Dakle, Evanđelje ljubavi 3, novo izdanje, to je knjižica broj 21. Imamo u ovom poglavlju dvije objave. Jedna je nova, prevedena za potrebe ove knjižice novog izdanja. Jedna je stara, pa krećemo sa novom. Otac dijelove, dva odlomka te objave. Objava 684, molitva za pomoć duhovnih bića, to bi bile anđeli, to stavljamo u stranu, to nas trenutno ne zanima. I onda okajanje i oproštenje grijeha, e to nas zanima. Pa preskačemo prvi odlomak i onda idemo na drugi. Otac nam najprije objašnjava što je grijeh, što se događa u čovjeku kroz grijeh i kako griješi, i onda što čovjek mora napraviti da bi zadobio božanski oprost, nakon čega mu ponovo pripada božanska ljubav koju onda može i uživati. I ako mi ne uživamo božansku ljubav, e onda znači da nas grijeh razdvaja od njega. Ne da nam on dokida svoju ljubav, nego mi nismo svjesni svoga grijeha, kršenja božanskog reda, pa se onda istinski ne kajemo, ne tražimo za oprost, ne odustajemo tog grijeha, i onda božanska ljubav nama ne može, hvala tebi Isuse, prenijeti božanske blagoslove koje nam on tako rado želi dati. Pa ja mislim da ovo je jako važno. A ja ću vam iskrenuti pažnju na stihove iz Luke 17. poglavlje, jer ja znam da ljudi ove stihove obično zanemaruju. Kaže on ovako, ako, jer ovo mi se čini jako važno, jer on kasnije traži da i mi tako oprostimo. A ja bih vam htio jedan princip pokazati koji mi se čini da ljudima izmiče. Dakle, ako li protiv tebe sagriješi brat tvoj, prekori ga, pa ako se pokaje, oprosti mu. Zamislio, ako se pokaje, oprosti mu. Jer obično mi dolazimo do Mateja 18, znate. Pa mi tamo imamo Petrovo pitanje, koliko puta oprostiti brata ako sagriješi, on kaže 70, i to je to. I tu nešto izmiče ljudima, a to je da ljubav ne može zavladati između dvoje dok jedan ustraje u grijehu. Ste razumjeli? Ali to ne znači da ovaj koji je povrijeđen i protiv koga je sagriješio ovaj koji je u grijehu, njemu treba uskratiti ljubav. Ali se staro stanje uspostavlja tek kad ovaj spozna grijeh,
pokaje se, odustane od njega, traži oprost i na taj način ljubav može zavladati. I dok to ljude ne naprave u zajednicama, ne mogu oni biti u ljubavi. Može samo ako se radi o jednome koji je sagriješio, a drugome koji daje ljubav. Oni ne mogu imati zajedništvo dok jedan nije spoznao grijeh, pokajao se za njega, odustao od njega i traži oprost. Tu ljubav ne može zavladati dok ovaj u sebi ima grijeh kojega nije okajao. Ovam ljudima izmiče, a vjerujem da ima i ovdje ljudova koji ovo ne znaju. Dakle, ako ti, ako li protiv tebe sagriješi brat tvoj, prekori ga, pa ako se pokaje, oprosti mu. Hvala tebi Isuse, jel tako? Ako i sedam puta na dan sagriješi protiv tebe i sedam puta na dan ti se obrati govoreći kajem se, oprosti mu. Dobro, ali što ako se ne kaje? Dakle, ovo je bio Luka 17, stihovi 3 i 4. Ja mislim da mi moramo uočiti ovu razliku, zato što je jako važno. Ja hoću da imate ovo na pameti, jer moramo zahvatiti cijeli princip. Pa evo, nas Otac najprije podučava o principu grijeha. Kaže ovako: sve što djeluje, objava 6.8.4, nova objava za potrebe knjižice, novo izdanje knjižice Evanđelje ljubavi 3, što je knjižica 21, naziva ili pod naziva, kako hoćete, ozbiljne opomene u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjima, kako je i naziv ovog seminara. Jer mislim da on nama nije oprostio ništa od nas. Pa to je križ i oprost, to je ruka pomirenja. Ruka pomirenja. Bog je bio drugim Korinčanima 5.19 u Kristu, Božja ljubav. Bog ili Božja ljubav je bio u Kristu. Hvala tebi Isuse, pomirujući svijet sa sobom, ne ubrajajući im opačina njihovih. Prostio im je i pružio ruku pomirenja. Ali dok mi ne prihvatimo ruku, nema oprosta u nama i mi smo i dalje griješnici. Iako nam ljubav Božja pripada, mi je ne uživamo i ona se ne može očitovati. Ovo ljudi ne znaju u zajednicama da nema ljubavi dok ovaj ustraje u grijehu, čak i ako mu ti daješ ljubav, to je drugo. Mi ćemo ovdje danas govoriti o tome da treba davati ljubav, ali morate uočiti razliku. Pa molim vas, zabilježite Luku 17, stihovi 3 i 4. Veže se na Mateja 18, koji govori u principu, skoro cijeli govori baš o tome. Govori o oprostu, jer odmah nakon toga ide slika o oprostu, je li tako? Sa nepravednim upraviteljem, pa molim vas da razmislite o tome. Dakle, sve što djeluje protiv božanskog reda mora biti okajano ili nadoknađeno, budući da je to grijeh pred Bogom i ljudima, ako se djelovanje tog grijeha usmjerava protiv ljudi. Mislim, kad ti griješiš protiv ljubavi jer si u neljubavi, ti tu neljubav širiš među ljudima, time ljude povrijeđuješ, time kršiš i prvu i drugu zapovijed. Ste razumjeli ovo? Dobro. Ispravan red će čovjek sam prepoznat, no ako on unatoč najboljem znanju, ili ako zna, ako prepoznaje u sebi, a uglavnom ljudi znaju što je ispravno. Kako znamo da svi ljudi bez božanske objave znaju što je ispravno, jer skrivaju što je zlo pred drugima? Niko neće reći ja sam lažac, nego skriva laž. Bio on vjernik bilo koje crkve ili nevjernik, jeste primijetili? Jer i nevjernicima je duh Božji u srcu, samo ga oni poznaju kao život. I on svima njima daje savjest i nagonjenje srca, pa je to njihov sudac ili njihov zakon, koji je kasnije objavljen kroz Mojsija, kako kažu Rimljanima drugo poglavlje, stihovi 14 i 15. Njihova savjest to pokazuje da ono što je u zakonu objavljeno jeste upisano u njihovom srcu i njihova međusobna rasuđivanja. Kako znamo da ljudi znaju što je dobro? Jer skrivaju zlo. Odakle im znanje što je zlo da ga skrivaju? Kako znamo da ljudi znaju što je dobro? Pa prikazuju se pred drugima dobri. Se razumjelo? I ako on unatoč tog znanja, a to će ti Isus vratiti u sjećanje kad stojiš pred prijestoljem. Jer knjiga života je duhovno pamćenje, duhovni hard disk. Svako djelo, svaka misao, svaka riječ tvog života je savršeno sačuvana da bi bila prikazana tebi u dan suda, jer se to isto događa u slobodnoj volji pred mnogim svjedocima ako treba i pred svima tim ljudima koji su bili u toj situaciji. Recimo, ako si ukrao nekome, onda se on pojavi. Znači, sve je sačuvano.
Tako da će on nas podsjetiti, kao, pa Isuse, što ovo kaže, pa niti, kako si ti mene, vidiš, ja nisam ovo zaslužio, a onda on od jedan put je stavio situaciju. Pa ja nisam, Isuse, ti meni nisi došao ususret, a onda ti on pokaže iznutra, jasno, koliko ti je puta iznutra davao napomene kroz srca, ti ga nisi slušao. Koliko si puta znao što je dobro, a nisi napravio. A znat što je dobro, a ne činiti je grijeh, po Jakovljevoj 4.17. Ispravan red će čovjek sam prepoznat, no ako on unatoč najboljem znanju izvrće zakone božanskog reda, on se tako rekuć buni protiv najuzvišenije moći i savršenstva i tako se duhovno sve više udaljava od vječnog božanstva. I onda ljudi padnu u depresiju i onda i zli duhovi napadnu i svladaju. Onda ljudi mi, pa on je ništa nikome napravio. A što je iznutra napravio? Ili ne napravio? Kako to da mu je duša svladana? Jer se udaljava sve više i više od božanskog reda. Iznutra neprestano griješi, revoltira. Mislim, jeste vi svjesni da je bitno što se u nama događa? On se tako rekuć buni protiv najuzvišenije moći i savršenstva i tako se duhovno sve više udaljava od vječnog božanstva s kojim on sebe međutim treba sjediniti. Dakle, naš cilj je da mi čistimo sebe od svega Bogu ili ljubavi protivnog i time mu se približavamo kroz djela ljubavi ili unutar božanskog reda po Božoj volji djela, a mi se na ovaj način udaljavamo, gubitak snage svijeta i time se ne možemo oduprijeti duhovima koji su oko nas. I onda oni svladaju čovjeka. I onda počnu ovisnosti, recimo. I onda sve gore. Ste razumjeli? To sve počne neznatno, ali čovjek ne obraća pažnju. Ne čuje, ne želi čuti Božji glas. Hvala te, Isuse. Njegovo griješno stanje ga to više udaljava od duha svjetla, što češće on djeluje protiv božanskih zakona. A to bi bila ljubav. Božanski zakon i ljubav. E vidi, mi se u te zakone trebamo gledat i sebe spoznat da bi se promijenile vršeći volju Božju i tako se vraćajući u božanski red. Ovo je što se grijeha tiče. Ali, evo sad ide dio u kojem se čovjek kaje. I onda ide oprost i onda se ponovo uspostavlja ljubav. Jer on iako nas ljubi, mora poštovati slobodnu volju, čak i kad je u otporu, a time u neljubavi. Jer ako bi on nama ugura ljubav, onda bi nas ubio, dokinuo bi nas i onda cilj ne bi morao biti postignut da mu se vratimo u slobodi, da se sjedinimo u ljubavi, ne bi bilo ljubavi kao uvijek između dvoje. I dok je u nama otpor, a mi smo time u neljubavi, on nama ne može ugurati ljubav i nema tu ljubavi. To važi i za odnose. To važi i za odnose. Ste razumjeli? Dok ti meni činiš zlo, koliko god ja tebe ljubim, ti ne osjećaš tu ljubav. Ste razumjeli? Hvala tebi. Mislim, ne osjećaš, nego ne primaš. Ta ljubav te, to ćemo kasnije naučiti, ta ljubav te kuha koliko može, koliko je jaka i koliko ti dozvoliš. I ona utječe povoljno, nema među nama ljubavi. Dok se ono što nas razdvaja, a to je grijeh, kojeg si svjesno činio, dok ga ne otkloniš. Pa ne može se ljubav uspostaviti. Može ljubav blagotvorno utjecat na tebe i treba biti pružna ljubav, ali za ljubav je potrebno dvoje. Tako između nas i njega. Pa zašto mi nismo dobro? Pa odvojeni smo od njega. Mi možemo biti dobro samo u njemu, a u njemu smo kad smo sjedinjeni s njime kroz ljubav. Ali ako on sad žudi božansku ljubav i okreće se istini, evo ga, sad mi bi trebali žudjeti. Čuli ste, žudjet mu godi, žudjet žive po njegovoj volji, žudjet mu se vrati, žudjet sjedinjenju i onda nas zanima istina. Istina o nama, da se spoznamo u svemu što je Bogu protivno, pokajemo se, smatramo to odvratnim, odustanemo od toga uz njegovu pomoć i prisvojimo ljubav ili njega što nas približava i kasnije sjedinjuje s njime i daje nam istinski život. Jer istinski život je u Bogu koji je život, a Bog je ljubav. I mi istinski živimo koliko smo u toj ljubavi. To je vječni život. Nekako naučaju u crkvama što oni ne znaju što je vječni život.
Ste razumjeli? Jer kad kaže u 1. Ivanovoj 3, stihovi 14-15, mi znamo da smo prešli smrti u život jer ljubimo braću. Tko ne ljubi, ostaje u smrti. A mi znamo, hvala tebi, tko mrzi svog brata ubojica, a mi znamo, nastavak, a mi znamo da ni jedan ubojica nema u sebi vječnog života. Zašto? Pa on ne ljubi, nema života. Jer on jedino kroz ljubav može biti u Bogu i Bog kroz ljubav u njemu. I to je istinski život. I mi imamo tog istinskog života u vječnosti koliko imamo božanske ljubavi u nama. Crkve fantaziraju, nema pojma što je vječni život. Pitajte, evo vi ste crkve, hvala ti Isuse, pa priznaj da ne znaš nikad čuo, hvala ti i da imaš krivu ideju o tome. Pa onda da znate njima objasniti. A nije teško razumljivo kad ti se objasni, jer je lako razumljivo. Dobro, evo ponavljamo, ali ako on sad žudi božansku ljubav i okreće se istine i njegovo nastojanje će biti promijeniti način života i slijediti Božje zapovjed. Pa ako vidite čovjeka da to ne čini, pa znaš da je iznutra sav Bogu protivan, što god on na van prikazuje. Ali istovremeno će se on morat pobrinut da njegova spoznaja sazrije ili da je sve svjesniji sebe, budući da će u njoj, dakle spoznaji, on doći do uvida da je sagriješio protiv božanske ljubavi i on će se zgađenjem i kajanjem sjeti svojih prijestupa i molit će za obzir ili blagost svoga stvoritelja i trudit će se borit protiv svojih slabosti. Pa mora ih najprije spoznat. I trudit će se borit protiv svojih slabosti tako da on opet ne padne u staru krivnju. Znači mora osvijesti sebe, pa se sebe zgadi zbog toga. I onda to, hvala ti Isuse, željeti izbaciti sebe, i onda ide k njemu, moli snagu i ovaj mu pomogne. Pa ne želiš to u sebe to nositi kad si spozna, hvala ti Isuse, koje je to kvalitete. E, a onda će mu biti oprošteno. Pa vas molim da zabilježite ili zapamtite definiciju oprosta. Uspostava, ponovna uspostava ranijeg stanja, zajedništva u ljubavi. Zato je potrebno dvoje. Ste razumeli? Ne da on, pazi, kaže otac, onda će mu biti oprošten. Misliš, što on nema ljubavi prema njemu? Zar otac nema ljubavi? A sama je ljubav. Ne, nego ovaj ne može primjeti ljubav. Pa isto kao i ovdje. Isto kao i ovdje. Zato ja kad meni ljudi kažu oprosti, ja ne reagiram na to. Ja ne odbijam to, nego ja želim vidjeti, jel on vidio što je napravio. I kad je vidio, li se kaje zbog toga. Ne može on meni pokriti što je vani napravio, ostati onakav zbog čega je napravio, će odmah isto napravi drugi put. Mi se on promijenio. Pa nema tu oprosta. Ne da njega ili nju ne volim, nego to tako ne funkcionira. Kao oprosti zbog toga što sam napravio ili napravila, a ne spoznajem zašto sam napravio da bi to otklonio. To vam tako ne funkcioniše. Pa molim da čitate ja ovu Luku 17, hvala tebi Isuse, 3. i 4. stih. Evo samo polako, dobro. Ako možeš onda skinu ton. Hvala Isu. Evo baš važno. E, a onda, a što prethodi tome, slušaj. Dakle, ako on dođe do uvida na svjetlu spoznaje, dakle, kroz riječ Božju ili kroz srce, ako mu je Duh Božji toliko aktivan, ako on dođe do uvida da je sagriješio protiv božanske ljubavi, ti uvijek griješiš protiv ljubavi. Grijeh je uvijek ne ljubav ili iskorak van božanskog reda ljubavi. E, i on dođe do uvida da je sagriješio protiv božanske ljubavi, on će se zgađenjem i kajanjem sjeti svojih prijestupa. Molit će za obzir svoga stvoritelja ili blagost i trudit će se borit protiv svojih slabosti tako da on opet ne padne u staru krivnju, a onda će mu biti oprošteno budući da otac u nebu blag i pravedan. On pušta da njegova ljubav vlada tamo gdje zemaljsko dijete shvati svoju nepravednost i moli za oprost. Gdje on pušta da vlada njegova ljubav? Pa gdje zemaljsko dijete shvati
svoju nepravednost i moli za oprost. Pa evo opet Luka 17. Ako li protiv tebe sagriješi brat tvoj, prekori ga. Zašto? Prekori ga dođe isto kao osvijesti ga. Pokaži mu. Prekori ga, pa ako se pokaje, oprosti mu. Ako i sedam puta na dan sagriješi protiv tebe i sedam puta na dan ti se obrati govoreći kajem se, oprosti mu. Nema uspostave da vam pomogne prijašnjeg stanja dok grijeh stoji između, kojeg se jedan ne želi odreći dok ustraju njim. Se razumijem? Ovime ne govorim, a o tome je druga objava, da se toj osobi ne daje ljubav, on je u potrebi za ljubav kao tvoj neprijatelj, ali ja hoću da razumijemo, hvala ti se, dobro što je oprost. Kad se ponovo uspostavlja narušeno stanje. Dakle, on je nama oprostio, žrtvova se, zakonski dokinuo grijeh, ali to je za nas aktivno ili učinkovito, kad mi prihvatimo ruku pomirenja. Kad? Pa kad se pokajemo. Kad se odreknemo Sotone njegovih dijela i predamo život Isusu, onda može Duh Sveti Boži u nama djelovati i uspostavlja se ranije stanje. Pa tako i odnosimo. Tako i odnosimo. Ali tako i vi trebate oprostiti vašim bližnjima koji su sagriješili protiv vas. Vi trebate uvijek pustiti jedino ljubav vladat i ne tražiti naknadu. Znači, ne tražiti zadovoljenje, to smo govorili, ne osuđivati i ne odbacivati, nego ljubiti, dati sve od sebe. I ne tražiti naknadu, jer ne sudite da ne budete suđeni. A tako kako vi oprostite vašim neprijateljima, tako će i vama biti oprošteno. Mi ćemo sutra govoriti o tome kako mi trebamo na zlo uzvrati sa dobrima, ne dozvoli da na zlo svlada, time biti u neprijateljstvu i mržnji i osvećivati, jer to ljudi rade, i onda vrag pomete sve. Jer vam se čini da je to dobra tema za sutra? Ja mislim da je to izvrsna tema. A to i on spominje. A tako kako vi oprostite vašim neprijateljima, tako će i vama biti oprošteno, jer kako vi mjerite, i vama će biti izmjereno. Vi trebate osluhnut ili obratit pažnju na svako opominjanje i upozoravanje srca. To znači, hvala tebi Isuse, ostavit vremena u među odnosima koji su narušeni da ti Isus progovori u srcu. Hvala tebi Isus. Evo, ja već osluškujem jednu situaciju od par mjeseci. Jednu. Jer želim napravi pravu stvar. Znači, moraš dozvoliti da ti Isus da vodstvo. Da reagiraš iz pravog osjećaja. Da ne dozvoliš da zlo pobjedi u tebe, jer se reagira zlom. To su Rimljani 12, stihovi 17 do 21. To su čuveni stihovi. Vi trebate osluhnut ili obratit pažnju na svako opominjanje i upozoravanje srca, ako vas ono upotiče da na zlo uzvratite dobrim. Budući da ste i vi u životu bezbrojno puta pogriješili, a ipak tražite i očekujete milosrđe Oca u nebesima. Dakle, milosrđe bi bilo kad čovjek ne zaslužuje našu ljubav, jer čini zlo, zaslužuje kaznu. I to milosrđe u tom slučaju ljubav prema neprijatelju. Zašto? Pa zato što nam čini zlo, nije mi sigurno prijatelj. I mi ga pri tome ne osuđujemo, hvala tebi Isuse, time mu ne uskraćujemo ljubav. Vidite kako se sve povezuje u jednom jedinom zahvatu kad stoji pred nama netko tko nam čini zlo i ne sviđa nam se. Ponovit ću.
Vi trebate osluhnuti ili obratiti pažnju na svako opominjanje i upozoravanje srca ako vas ono srce potiče da na zlo uzvratite dobrim, budući da ste i vi u životu bezbrojno puta pogriješili, a ipak tražite i očekujete milosrđe Oca u nebesima. Što? Da ne bude strog sudac prema nama kad sagriješimo i ne zakine nam svoju ljubav, da ne prestanu teć milosti. Pa evo, ako on tako nama daje, a daje, pa moramo uložiti napor da tu vrlinu usvojimo i tako postajemo poput njega. I to nam je zadatak. To je svlačenje starog i oblačenje novog čovjeka. Ali kako ćemo mi išta svuć kad ni ne sagledavamo sebe ogledalo, koliko smo ofucani ili kako bi... Podrapani, kako se kaže. Koliko? Ofucani. Pa kako ćemo, kad ne sagledamo kako smo dijelo, na što to sliče? Da to krpa na krpe. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, evo ga. Stoga i vi trebate biti milosrdni i uvijek jedino s ljubavlju uzvratit što vam je učinjeno. Jer jednom ćete to naći, to što tako činimo, punim blagoslova. To će nas jednog dana, hvala ti Isuse, blagosloviti. Misli u onostranom. A sva ljubav koja je učinila da djelujete sukladno očevim zapovjedima imat će blagotvoran učinak u onostranom, gdje su jedino djela ljubavi vrednovana. Evo ga. Svaka mržnja i poriv za osvetom, to nam je sutra tema, to bi bilo ono što, hvala ti Isuse, u toj situaciji nije ovo što učimo, to je spontana reakcija palog čovjeka. Znači, reagira na neljubav sa neljubavlju, mrzi onoga koji mu ne čini dobro, jer vidi ga kakav je, i onda, naravno, želi pravdu izgurati, jer ljubi pravdu, onda bi on bi mu se osvetio, i to smo mi ljudi. I to bi trebalo promijeniti, svuć sa sebe, jer to nas neće daleko dovesti. Prije duboko. Svaka mržnja i poriv za osvetom je udio zla koji vi trebate nadvladati. To bi bilo ono zlo koje, zloće i nečistoća koje se mi moramo riješiti. Znate, Jakovljeva 1.21 i 1. Petra 2.1. Odložite svo zlo. Ovo bi bilo zlo. Mržnja i osvetoljubivost. Zlopamtilo. Gorčina. Neoprost. Nemilosrdnost. To smo mi u paloj prirode. Svaka mržnja i poriv za osvetom je udio zla koje vi trebate nadvladat, jer jedino, hvala te Isuse, jer to jedino umanjuje vaše duhovne snage i spriječava vaš uspon, a jedino djela ljubavi će biti korisna duši. Dakle, dok god smo mi u neprijateljstvu i održavamo neprijateljstvo, dok god smo u neoprostu, a dobar broj ljudi jest, a znate i sami da jest, dogod smo u zamjeranju, time u gorčini, dogod smo zlo pamtila, dogod nismo, dakle, milostivi i milosrdni, mi sebe odvajamo zbog te neljubavi od božanskog života i onda smo slabi i ne možemo napredovati, i to je stanje među ljudima. Pa evo, učimo o tome da bi to promijenili. Prekidam objavu, ima još jedan odlomak, ali nas se toliko ne tiče, molitva naravno duhovnim bićima za pomoć, to nije naša tema. Idemo na staro prevedenu objavu, ona se nalazi u prvoj verziji ove knjižice, krasna je objava, nastavljamo. Oprosti nam grijehe naše. To je objava 5.4.2.8. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Znate već kako ide Matej 6.12. Oprosti nam grijehe ili prijestupe naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, jel' tako? Hvala tebi Isuse. Oprostite jedni drugima kao što sam ja oprostio vama. Vi ljudi, evo ga, vi ljudi i dalje prečesto dopuštate da vlada neprijateljstvo. Što to znači? Da je između nas neljubav.
Pa pazi, mi moramo uložiti napor da otklonimo tu neljubav, da bi zavladala ljubav, jer to je njegova volja. Da, to se zove bile u Beogradu poziv za ujedinjenje, miroljubivost. Vi ljudi i dalje prečesto dopuštate da vlada neprijateljstvo. Vi i dalje ljudi i dalje niste sposobni ljubiti vaše neprijatelje i oprostiti im njihove prijestupe. Vi ste i dalje ljutiti na njih i ne želite im dobro. Pa čak ako im i ne želite zlo, vi ne prakticirate strpljenje i jako ste naprasiti ako ste bili uvrijeđeni. Pa smo u Beogradu također obrađivali jednu objavu Žestina, to bi bilo ono, znaš, kad ti jednostavno pukne film. Kad planeš, a planeš brzo. Pa bi mi morali obratiti pažnju na to odakle to. Jer kad planeš, to je očito neka vatra, vatra je očito neka ljubav, jer to je značenje vatre, pa kakva je to ljubav? Pa moraš sebe otkriti. Ponavljam. Vi ljudi i dalje, a ovo bi morali promijeniti, zato nam govori, ovo je ogledalo u kojem se mi moramo ogledati, i to pomno, pažljivo, jer to je savršeni zakon koji nas oslobađa od sveg zla, okova, protivnik. I ono što spoznamo uz njegovu pomoć moramo i odložiti, i to nam je zemaljski zadatak. Zato nam Otac pomaže. Koja je ovo milost da on nama ovako govori? Vi ljudi i dalje prečesto dopuštate da vlada neprijateljstvo. Vi dalje niste sposobni ljubiti vaše neprijatelje i oprostiti im njihove prijestupe. Vi ste i dalje ljutiti na njih i ne želite im dobro. Evo je važno. Pa čak ako im i ne želite zlo, vi ne prakticirate strpljenje. Riječ koju smo obrađivali, i ona se spominje, ta riječ se spominje. Hvala tebi Isuse, riječ je dugotrpljivost. To je riječ koja se spominje u pismu na tim mjestima. Hvala tebi Isuse. Obično se prevodi strpljivost, ali je dugotrpljivost kao prva božanska karakteristika, 1 Korinčanima 13.4, kao plod duha, Galačanima 5, hvala tebi Isuse, 22, dakle, dugotrpljivost. I ovo što smo spominjali, Efežanima 4.2 i Kološanima 3, stihovi 12 i 13, znači, riječ je dugotrpljivost. Koliko dugo? Pa koliko treba. A trpiš. Zašto? Jer je ne ljubav. I kad nemaš ljubavi, onda nemaš trpiti, onda planeš. Ali moraš spoznaš što je to u tebi planulo, jer to je zla vatra. I mi moramo sebe spoznati, a ne pjevati pjesmice. A ti ako ti se pjeva u pjesmice, kad se spoznaš prijatelji, onda ću ti se ja priključiti. Ali evo, pismo kaže da baš ljudima tad nije do pjesmice. Jer vidi što kaže Jakovljeva čuvena 4, stihovi 8 pa i 9. Približite se Bogu i On će se približiti vama. Očistite ruke griješnici i očistite srca ljudi duše dvolične. To su vjernici koji ljube svijet. Oni su ljudi duše dvolične, o tome govori. Pazi, zažalite i protužite i zaplačite. Smijeh vaš u jad neka se prometne i radost u žalost. Bez toga nema ovo dalje, kao ponizite se i pred Gospodom i uzvisit će vas, 10. stih. I ljudi još nisu ni prvu etapu prošli, a to je blaženi su siromašni duh. Nisu uopće sebe spoznali, ne bi pjevali, vjerujte me. Dakle, vi ste i dalje ljutiti na njih i ne želite im dobro. Pa čak ako im i ne želite zlo, vi ne prakticirate strpljenje i jako ste naprasiti ako ste bili uvrijeđeni. I prema tome ste, Otac nam govori, i dalje jako daleko od toga da živite kao Isusovi sljedbenici. A kršćani su Isusovi sljedbenici. To čini kršćanin. Kršćanin je u principu krivi naziv. Jer čovjek koji čuje kršćanin ne zna o čemu se govori.
Ali prva crkva je imala krasan naziv za kršćanine, pod navodnicima, a to su sljedbenici puta. Tako su se nazivali, sljedbenici puta. A misli se na Isusov put kojeg je on putovao po Ivanu 14.6 i to mu je bio cijeloživotni put. Djela 9.2, sljedbenici puta. E onda ujutro kad staneš pred ogledalo, umjesto evo mene kršćanina, ti reci, jesam li ja sljedbenik puta? Jesam li ja sljedbenik puta? Jesam li ja sljedbenik puta? Hvala. I umjesto da se razmišljaš u kojoj si crkve, pitaj se, da li sam ja istinski ud Kristovog tijela? Da li Krist kroz mene danas može i hoće, hvala te Isuse, nastavi čini što je započeo tijelo iz Nazareta, riječju i djelom po djelima 1.1. A ne kršćani, crkve, vjeroispovijesti i sve ostale neke teološke fraze, od kojih najbolje ti je dobit fraze, od kojih nema nikakve koristi, ništa ne znači nikome, hvala ti se ne donose dobrobite te riječi, ne znaš o čemu se radi. Što znači kršćani? Pa kad bi samo shvatio što znači, odmah bi vidio kakav si, koliko si daleko od toga. Sljedbenici puta. Sljedbenici puta. Oprostite kao što je i Krist oprostio vama. Volimo te Isuse, Kolosanima 3.13, jel' tako? Dobro, i prema tome ste i dalje jako daleko od toga da živite kao Isusovi sljedbenici. Ljubav još nije postala dovoljno snažna u vama da ne ostavi ni malo mjesta za neprijateljske misli. Dakle, mi moramo, to smo u Zadru obrađivali, imali smo krasnu večer na temu, obratiti pažnju na naše misli. Jer naše misli su utjelovljeni osjećaj ljubavi. Jer nema misli jedne koja ne utjelovljuje neku našu kvalitetu. Kad onda misli promatramo, znamo kakva nam je kvaliteta. Ili što iz nas izvire, ili što privlačimo izvana. Ste razumjeli? Pa moramo obratiti pažnju na nas, a mi sebe ne vidimo unutra, u našim osjećajima, nego se vidimo u mislima. Misli su vidljivi osjećaj. I onda pratimo naše misli, provjeravajmo što, kako, hvala te Isuse, koliko, o čemu mislimo, na koji način, i imat ćemo valjanu sliku o sebe. Ljubav još nije postala dovoljno snažna u vama da ne ostavi ni malo mjesta za neprijateljske misli. I evo, ja sam zabilježio i stavio srce i sa strane okvir da je ovo ključno za ovu uputu, da sebe preispitam, jer ovdje je ključ, ovo olakšava da vidimo. Vi u vašem bližnjemu ne vidite brata, inače bi mu oprostili uvredu i ne bi, inače bi mu oprostili i uvredu ne bi shvatili tako ozbiljno. Dakle, mi znamo na primjeru prirodne obitelji, mislimo na uže članove obitelji, da ćemo mi bez obzira prije ili poslije oprostiti, mi prelazimo preko svega, nekako dođe samo po sebi, podrazumijeva se. E, ali stanite i pitajte se koja je razlika između vašeg sina griješnika niš koristi i sina nekog drugog čovjeka koji je isto Božje dijete. Zašto svom sinu koji se drogira možeš oprostiti, a nekome tko ti ukrao čokolada nije tvoj sin, ne možeš oprostiti? A očito si sposoban za oprost jer se oprostio veći grijeh. Gdje je problem? Se razumjeli ovo? E, i on očekuje od nas Oče naš. Mislim, molitva Gospodnja, čuveni Oče naš, je objava od ozgo o tome što Otac očekuje od nas. Kakvi trebamo biti, kakva su istinska Božja djeca i time Kristova crkva. To je objava Oče naš, kad ne govorimo o onome što potražujemo, nego o onome što on očekuje od nas. Dakle, on očekuje od nas Oče naš, time da mi gledamo u drugima braću. Dobro, da li bi mi svom bratu oprostili da nešto sagriješi? Pa bi. Mislim, iako ima u zadnje vrijeme sve više nenormalnih odnosa, ali znamo o čemu govori i svi smo to probali, jel' tako?
nekako obitelji pređeš preko svega i nekako prirodno te ta neka ljubav veže. Dobro, gdje je ta duhovna ljubav? E, ko što nas prirodno ljubav veže za obitelj, tako nas duhovno ljubav treba vezati za duhovnu obitelj. I tu ljubav mi moramo razviti, ali je nemamo. Kako znamo? Pa pogledaj što si ti u stanju učiniti svojima doma koji su niš koristi, a nisi nekome koji je bolji od njih i zamjeraš mu i više mu se ne javiš. Ste razumjeli? Meni je fascinantno među vjernicima, jer ja to mogu promatrati, kad se tiče mene, koji dolaze na seminar. I on dolaze mjesecima, godinama, grlete, ljubete, donose poklone, daju za misiju. Super, i onda ti nešto napraviš, što možda i nije krivo, nego on tako shvatio, i više ga nema i nikad ti se ne javi, nikad. Izbriše broj, više nemaš, nikad, više nikad ti se, nema ga. I sad ja to uočim, ja se pitam, dobro, što se dogodilo? Mislim, što je bilo ono prije? Što je onda ono bilo prije, kad zbog toga nečega, što je u principu ništa, nešto mu je zasmetalo, nešto je krivo shvatio, više nema ničega. Pa nije ni bilo ničega. I ja to često doživljavam. I sad ja gledam ljude, koja je to obmana u ljudima? Koja je to tama u ljudima? Znači, ovo ne govorim zlonamjerno. Ja recimo, znate, žene su emotivne, imam ovako sliku, evo sad imam sliku jedne žene iz Hrvatske. To je izjavljivanje ljubavi, to je ono primila puno, to je ono, mislim, sve dobro među nama. I ja čak ništa nisam ni napravio, mislim, ono pred odnos dobar. I ja nisam ni napravio, nego je netko nešto rekao, gotovo, nema više. Što je onda bilo ovo sve tu, jer ja nisam, ja osobno nisam ne dao ljubav. Ja nisam pristupio tome površno. E, to su ljudi. Znači, to je tolika obmana. Ljudi su toliko loše da dok se ne sagledaju na svjetlo i doista vide svoje monstruozno lice, oni će sa smješkom ići u propast širokom stazom. Znači, to je tako su ljudi loše. Da ja ne mogu ni izraziti koliko su loše, a i ovo što govorim ne zvuči dobro. Znači, to je takav mrak zlo u ljudima. Jer to su pala bića, pali anđeli. Anđeo koji je pao je bio Božja slika, super svjesno, savršeno biće koje uživalo božanski život i ono iz oholosti odbilo priznat Boga i Oca i odbilo ljubav i potpuno se promijenilo. I taj pali anđeo, čovjek na zemlji, osim ne pali koji siđu po zadatku, Ivan 8.23, ja sam odozgov isto dozdo, Isus, Marija, ekipa, ali većina jesu. Koji je to? Ja to gledam, ja vam nisam zlonamjeran, ja ovo ne govorim u osude, nego promatram ljude. Dakle, koji je to mrak u ljudima? Kako oni zaborave sve što si nikad dobro napravio? Oni to uopće nisu primali u dobro. On to misli da mu pripada. To iz knjižice Evanđelje ljubavi 1 ima, ja sam baš rekao da preglede otkrojenje, ima još i jedna objava, zahvalna si samo jedna, ali je dovoljna. Zato kad mene pitao koji je najveći grijeh za mene, nezahvalnost, to je veliki, veliki grijeh i izražaj oholosti, jer ta osoba misli da mu sve pripada. Ta osoba misli da mu sve pripada, zato je nezahvalan. Hvala tebi. I sad ja gledam ljude, ja vidim da oni ovo ne vide i da oni ovo ne čuju i zato toliko patnje. Jer on ode takav, on misli da je sve u redu. Pa nije to u redu kod takvog ponašanja. Što to ponašanje govori? To nije u redu da si to u stanju tako napraviti. Hvala tebi, Isuse. Dobro. Pa evo važna rečenica. Ja mislim da bi se mi trebali ogledati ovu rečenicu. Objava 5.4.2.8. Vi u vašem bližnjemu ne vidite brata, inače bi mu oprostili i uvredu ne bi shvatili tako ozbiljno. A ipak bih ja vama trebao oprostiti vaše prijestupe. Na posljedku, vi se isto tako neprijateljski odnosite prema mene, inače bi bili bez krivnje. Jer kad mi ne dajemo bližnjemu ljubav, mi smo bez ljubavi. Time smo van reda ljubavi, time smo van Boga ili griješimo protiv Boga. Jer naš grijeh protiv bližnjega je uvijek ne ljubav, a ne ljubav je uvijek grijeh protiv Boga koji je ljubav. Ne možemo mi sagriješiti protiv bližnjega, a ne sagriješiti protiv Boga. Već nam bližnji pokazuje naš grijeh protiv Boga. Vi se isto tako neprijateljski odnosite prema mene, inače bi bili bez krivnje. Moja ljubav prema vama je veća od najveće,
i vaša iskrena molitva za opraštanjem vaše krivnje će vas osloboditi od nje. To je ono što se veže na ovu prvu objavu. Pa ipak, ako želite zadobit moj oprost, ja od vas zahtijevam da ispunite uvjete da vi također oprostite onima koji sagriješe protiv vas. I to je poruka iz Svetog pisma na više mjesta. Spomenuti Matej 18 je skoro cijeli tome posvećen. Pa onda molitva Gospodnja, a to je Matej 6.12. I jedino je toj uputi iz molitve Gospodnje posvećeno još dva stiha, to je 14. i 15. gdje govori, jer ako vi ne oprostite vašim bližnjima koji su sagriješili protiv vas, ni vaš Otac Nebeski neće oprostiti vama vaše prijestupe. Dakle, jedina uputa iz molitve Gospodnje, a to je 12. stih, ima dodatno objašnjenje, jedino ta uputa u 14. i 15. stihu. I onda u Marku 11.25 uz oprost veže uslišenje molitve. Ako ustajete na molitvu, oprostite ako imate išta protiv bilo koga. Ne naj, ono, samo velike stvari ako imate, nego išta, da i vaš Otac Nebeski može vama oprostiti, jer će vam to dokinuti molitvu. Dobro, moja ljubav, ponavljam, prema vama je veća od najveće i vaša iskrena molitva za opraštanjem vaše krivnje će vas osloboditi od nje. Čega? Krivnje. Pa ipak, ako želite zadobiti moj oprost, ja od vas zahtijevam da ispunite uvjete da vi također oprostite onima koji sagriješe protiv vas. Je tu isto važi mjera s kojom mjeriš se sebe izmjerio. Ja to očekujem, kaže Otac, pošto bi naposljetku vi trebali čvrsto odlučiti da više ne griješite. A mi ne griješimo kad smo u božanskom redu i time ljubimo bližnjega kao sebe samoga. A kako bi donijeli ovu odluku, vi također morate ljubiti vašeg bližnjega koji je sagriješio protiv vas. Jer onda smo van reda ljubavi. Jer onda smo van reda ljubavi. Dakle, bez obzira na to što bližnji čini, naša reakcija je važna. Ako mi ne ostanemo u ljubavi na njegovu neljubav, mi smo sagriješili jer smo van reda ljubavi. I to što smo sagriješili i van smo ljubavi je što spriječava Oca da izlije svoju ljubav i time da ljubav zavlada ili da nas ta ljubav prožme i donese nam sve blagoslove. I time mi spriječavamo njegovo djelovanje. Ne da on nama zakida ljubav. E tako vam je što se tiče bližnjih. Tako vam je što se tiče naših odnosa. Vi trebate ljubiti vašeg bližnjega kao sebe same. Ne bi ga trebali držati odgovornim ni za jedan grijeh. Zamislio, čovječe, pa ovo, mislim, kad se tu ispitaš, ja mislim da ti treba prilično prignu glavu. Što vi mislite? Slušaj ovaj kriterij kojeg moramo usvojiti da budemo Bogu nalične, da steknemo božanske vrline i postanemo ponovo istinska djeca. Slušaj ovaj kriterij. Ali on nama nije dao neki mlačni nivo. On je rekao, budite savršeni kao što je vaš Otac Nebeski savršen. A on se naših grijeha ne sjeća. To su Hebrejima 8.12 i Hebrejima 10.17. On se ne sjeća naših grijeha. On ih ne pamti. I kaže da oprostimo kako on oprostio. Pa kaže, božanska ljubav ne pamti zlo. Sve pokriva, sve mu se nada. Pa ja mislim da kaže tako, je li tako? I na kraju će uspjet, 1. Korinčanima 13, volimo te Isusa, stihovi 6, 7 i 8. Sve pokriva, sve mu se nada. Čemu se nada? Pa da će se promijeniti taj čovjek. Ne umanjuje se. On kaže, uvijek će pobijediti, uspjeće, ali ista riječ je, ne umanjuje se. Proširena daje dubinu te riječi, ne umanjuje se, ne iščezava. Kaže novi živi prijevod, ljubav nikad ne gubi vjeru. Zamisli to, ljubav nikad ne gubi vjeru. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Ljubav nikad ne gubi vjeru.
Kaže novi živi prevod, sve hvalospjev ljubav. Ljubav uvijek gleda ono najbolje u drugoj osobi. Dakle, ovo je kriterij, slušaj. Vi bi trebali ljubiti vašeg bližnjeg kao sebe same i ne bi ga trebali držati odgovornim ni za jedan grijeh. E, sad moramo stati i sebe preispitati. Mislim, doma, naravno, ne sad. Jer svaka je neprijateljska misao neprikladna za buđenje povratne ljubavi. A bez da se probudi povratna ljubav, ej, hvala tebi Isuse, nema uspostave odnosa i može bližnji propast, može ga zlo svladat. Dok će ljubav koju pružate vašem neprijatelju također probudit pozitivne osjećaje u njemu. Svaka pak neugodna ili ružna ili prijeteća misao upućena prema osobi je preuzeta od strane zlih sila i prenijeta po njoj. Zamisli, misliš ružno, prijeteće, negativno i zli duhovi uzmu i prenesu i još ga više oslabe. Znači, ko da ga pucaš ga i onda on sve slabi jer ga sve više ranjava to. Već je ranjen zbog zla i onda još naše misli negativne, prijeteće, ružne, onda ga još više sve dodatni ubode zla, što ga još više slabi. Jer, hvala tebi Isuse, svaka neugodna, ružna, prijeteća misao upućena prema osobi je preuzeta od strane zlih sila i prenijeta po njoj. Po njoj znači kasnije spomenuta, a to je ta osoba. A to ne može imati nikakve dobre posljedice, pošto zlo uvijek začinje jedino zlo. I prema tome će jedino zlim biti uzvraćeno. To znači tako slab čovjek koji je već svladan od zla, kad se osjeća još tako napadnut i stješnjen jer mu dolaze negativne misli, njega to tako ga još više potiče na zlo prema toj osobi koja mu pada na pamet tad, što je logično jer od nje dolaze zle misle, i onda on uzvraća to i tako vrag pobjeđuje. To bi bile rakete zemlja zrak te misle. Hvala tebi Isuse. Kad govoriš ovako, to su rakete zemlja zemlja. Ali kad tako nije ispred tebe, kad mu šališ, to su rakete zemlja zrak. Znate, to su ne navodeći projektile. Jer pošto zlo uvijek začinje jedino zlo i prema tome će jedino zlim biti uzvraćeno, koje brzo povećava snagu zla i tako ima negativan učinak. I tako je ovo stanje među ljudima, u obitelju, u zajednicama, na poslu i tako, i super nam ide. I nema drugog načina da se to promijeni i da kraljevstvo Božje dođe i da bude volja njegova na nebu, na zemlji kao i na nebu, a da mi koji smo vjernici ne uložimo napor da sebe počnemo mijenjati, ne druge, sebe. Tako vam se moli, dođi kraljevstvo Božje, jer to je vladavina ljubavi ove, i to u tvom srcu, tako da ti vršiš volju Božju. Vi biste međutim trebali zlo dočekat sa ljubavnošću, to je ljubaznost, je ista riječ, ljubavnošću, kako biste oslabili zlo i promijenili ga u dobro. Tu sutra nastavljam. Znači, ne osvetoljubivost, negativne misli, mržnja najmanje, gorčina, nego baš naprotiv, oprostite, budite milosrdni, dobrostivi, to su Efežani 4.32. Vi biste trebali širiti pozitivne misli i željeti čak i vašim neprijateljima jedino dobro, pošto pri tom rastjerujete zle sile. Jer dobre misli, ovo je jako važno, misli su sile. Ja znam nekad koristiti ovaj primjer, a vjerujem da ga neki mogu i primijeniti u svom životu. Vi ste se nekad okrenuli jer ste osjetili da vas netko gleda. Razumijete? E, to što vas netko gleda su njegove misli koje vas dotiču, to su sile. Ste razumijeli?
Pa evo recimo krasna misao kroz Lorbera, recimo ako imate kćer mladu i da je zaštitite. Recimo kad se mlade cure izazovno odjevaju po duhu vremena, što je đavolji duh, pa su većina opsjednute od strane đavla, naravno sa krivim duhovima, i tako kao pala bića, već sami po sebi oslabljeni, puni razno raznih štetnih požuda i strasti, izlaze, važi za staro naravno, izlaze tako izazovne u svijet i privlače oči požudnih muškaraca. Te oči i te požude su sile koje uvećavaju moć zla u tim curama, i onda su one više pohotljive i bludne, i neke i propadnu za život. Pa vas molim da to uočite kad već govorimo o tome. Ste razumjeli ovo? Dobro. A sve kao nevino idemo se izlagati. Ovo je zlo vrijeme. I duh koji vlada je zao duh. I mi se ne smijemo suobličavati s ovim vremenom ili svijetom. To je Rimljanima 12.2. Kaže, nemojte se suobličavati s ovim svijetom, ali prošireno kaže sa duhom ovog vremena. Jer ovo je zlo vrijeme. Nego se obnavljajte pameću svog uma i spoznajte koja je volja Božja. Dobra, dozvoljena i savršena. Dobro, vi biste trebali širiti pozitivne misli. Misli su sile. Vi biste trebali širiti pozitivne misli i željeti čak i vašim neprijateljima jedino dobro, pošto pri tom rastjerujete zle sile. Zašto? Jer misli su sile. Jer dobre misli imaju iskupljujuće djelovanje. Time one umiruju srdžbu i mržnju. Mislim, zamisli, ti si s nekim u neprijateljstvu i onda stalno imate, mislim, to je ovaj rat kojeg se svi bojimo, treći svjetski, to su interkontinentalni projektili se zovu. To su rakete, zemlja, znate, se tako zovu nekako. E, to su nuklearne bojeve glave. I onda ne vidite se, ali onda od doma, iz dnevnog boravka. Znaš, i onda se jedan drugome čude se što nisu dobro. Isuse, spasi nas. Vi biste trebali širiti pozitivne misli i želje čak i vašim neprijateljima jedino dobro, pošto pri tom rastjerujete zle sile. Jer dobre misli imaju iskupljujuće djelovanje i time one umiruju srdžbu i mržnju. Bude zauzvrat pozitivne osjećaje i čak su sposobne neprijatelja promijeniti u prijatelja, pošto snaga ljubavi uvijek ima pozitivan učinak. Dakle, osjeća se blagotvorno. Vi ćete prema tome moj oprost pronaći jedino ako ste vi također oprostili vašim dužnicima. Mislim, to prilično jednostavno kaže, je li tako? U Mateju 6, stihovi 12, 14 i 15. Oprosti nam duge ili prijestupe naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. To je isto kao. I onda kaže tamo, jer ako vi ne oprostite onima koji su protiv vas sagriješili, ni vaš nebeski otac neće vama oprostiti. To je vrlo jednostavno rečeno. Zašto? Zato što se dokida ljubav. Zato što mi ne možemo primiti njegovu ljubav da zavlada između njega i nas, dok smo mi u neljubavi, kršimo red u odnosu na druge ljude. Vi ćete prema tome moj oprost pronaći jedino ako ste vi također oprostili vašim dužnicima, jer kako vam i kako mogu ukazati milost ako vi i dalje sudite preoštro i imate neprijatelje, pošto sami održavate neprijateljstvo. Ako vam moja ljubav oprosti vaše prijestupe, onda vaša ljubav također treba napraviti ustupke. Ako vam moja ljubav oprosti vaše prijestupe,
Prijestupi bili grijesi, znate, iskorak van božanskog reda, nepravednosti, bezakonja. Ako vam moja ljubav oprosti vaše prijestupe, e onda vaša ljubav također treba napraviti ustupke. Razmišljajte ljubazno ili ljubavno o vašim neprijateljima. Oprostite onima koji su vas uvrijedili i uvijek pustite da ljubav u vama bude sudac. Mislim, kaže on na kraju kraj misli Kološanima 3.14, a iznad svega ljubav, ona je sve za savršenstvo. Pa govori kršćanima. I uvijek pustite da ljubav u vama bude sudac, a ova će zasigurno željet oprostit. Jer gdje god ljubav postoji, nikakvi osjećaj mržnje i osvete ne mogu prevladat. Koji odnosimo u obitelji gdje se ljudi vole? Mislim, na prirodnu obitelj, ne uključuje muža i ženu. Oni nisu prirodna obitelj. To je drugačije, tu zna, biti puno mržnije, tu se teže oprati, nego prirodno kao krv, znate. Jeste razumjeli? Mislim, obratite pažnju pa ćete razumjeti. Hvala tebi, Isuse. I oprostite onima koji su vas uvrijedili i uvijek pustite da ljubav u vama bude sudac, a ona, ova će zasigurno željeti oprostiti, jer gdje god ljubav postoji, nikakvi osjećaj mržnje i osvete ne mogu prevladati. Gdje ljubav postoji, tamo sam ja osobno, kaže Otac. Jer on je ljubav. Bog je ljubav, to mu nije stanje ili raspoloženje, to mu je priroda. 1. Ivanova 4, 8 i 16 kaže, Bog jest ljubav, a ne danas je ljubavan. A gdje ljubav postoji, tamo sam ja osobno ili ja sam, a ja uistinu ne sudim bezobzirno. Ja vam opraštam vaše prijestupe, kao što vi opraštate onima koji su sagriješili protiv vas. Ili drugim riječima, da je Bog u nama koji svima oprašta tako što zaboravlja grijehe i prijestupe, onda bi mi oprostili po njemu koji u nama. A ako mi ne opraštamo i imamo neprijateljstvo sa nekime i ne želimo popustiti, ispraviti i gajimo neprijateljske misle, a još gore ako smo u mržnji i o svetoljubivosti, očito da nema Boga u nama, nego vrag, i da smo duhovno mrtvi, to je opasno stanje kojega moramo spoznati. Evo tebi, Isuse, na slavu, amen. Nastavljamo sutra gdje danas nismo stali, amen.